Međunarodno novinarstvo novog formata. Novinarstvo je jedan od ključnih vidova djelatnosti, svojevrsni alat koji oblikuje društvene poglede, stavove, mišljenja i ujedinjuje ljude u jedinstveno umjetno informacijsko polje. Danas se sve više suočavamo sa zamjenom fundamentalnih temelja novinarske djelatnosti, kao što su sloboda govora, pojam profesionalizma, interni urednik, nepristranost i tako dalje. Kao rezultat toga, alat koji je osmišljen da formira kreativni vektor promišljanja u društvu, popularizacijom dobrih djela, pozitivnih primjera i postupaka ljudi, te po potrebi obavještavanja o kriznim situacijama uz ukazivanje na najpovoljniji izlaz iz njih, djeluje jasno u suprotnom smjeru. Nije li vrijeme da se samo društvo odluči i aktivno sudjeluje u promjeni formata svjetskog novinarstva? Zahvaljujući aktivnostima društveno odgovornih ljudi, međunarodno novinarstvo novog formata, uključujući i nacionalni projekt Alatra novinarstvo, svakim danom neumorno uzima maha i širi se planetom širenjem kreativnih, dobrih vijesti. Kreativno novinarstvo pozvano je okupiti svjetsku zajednicu u jednoj težnji, duhovnom i moralnom usavršavanju čovječanstva. Pra novinarstvo, informacija jednako javno mnijenje. Mediji su od svog nastanka služili kao alat za usmjeravanje pažnje javnosti na afirmiranje određenih stavova i znanstvenih teorija. Novinarstvo uključuje aktivnu razmjenu informacija među ljudima. Sama riječ novine žurnal prema etimološkom riječniku Maxa Fassmera dolazi do francuskog žurnal od srednjolatinskog diurnalis, diurnale, dnevne vijesti, vijest. Novinar je izvorno radoznali čovjek koji nastoji saznati sve što se događa u svijetu oko njega. Svjetsko novinarstvo seže stoljećima unatrag kao način ostvarivanja potrebe za razmjenom važnih informacija i iskustava. Porijeklo ranog novinarstva uključuje drevnu mitologiju, književnost, arheološke nalaze sa zidnim i drugim natpisima, kao i retoriku, filozofiju, povijest i tako dalje. Za opći razvoj i razumijevanje slike postojećeg umjetnog informacijskog prostora vrlo je korisno samostalno pratiti povijest novinarstva. U ovom slučaju moguće je uočiti jasan odnos između nastanka svećeničkih i političkih struktura i razvoja sfere informiranja sve većeg broja ljudi, kao načina oblikovanja njihova svjetonazora. Značajna uloga u promicanju ove ili one ideologije u masama dodijeljena je iskustvu govorništva. Primjerice, javni govori poznatih govornika Cicerona Rim i Demostena Grčka zoran su primjer pra novinarstva koje oblikuje informacijsko polje, mišljenja i potiče skupinu slušatelja na ovo ili ono djelovanje. Prototip suvremenih novina su staroegipatski papirusi, drvene ili glinene pločice na kojima su bile ispisane razne poruke. Najpoznatije su rukom pisane vijesti iz vremena Julija Cezara, Acta Senatus i Acta Diurnal Populi Romani, koje su aplicirane na pločice obložene gipsom. Rimsko izdanje Acta izrađeno je na daskama obloženim gipsom, a pisani primjerci poslani su u ostala naseljena područja Rimskog carstva. U Japanu su ulogu novine imale ploče od pečene gline s otiscima, na primjer novine Yomiuri Kavaraban, 1615. godina. Stoga se antičko novinarstvo, kao i suvremeno, može nazvati svojevrsnom kreativnom inteligencijom, predviđanjem određene situacije i traženjem konstruktivnih rješenja. Poznato je da informacije tvore javno mnijenje. Dakle, informacije koje se emitiraju i one na koje najviše obraćamo pažnju
su one koje imaju upliva na naš svakodnevni život. Novinarstvo kao alat stvaranja. Vjeruj, ali provjeri, kaže narodna mudrost. Danas se sve češće susrećemo s fenomenom bezuvjetnog povjerenja u vijesti jednog ili drugog medija, fosilizarnih maksima i šablona, zaobilazeći sveobuhvatnu analizu prezentiranih informacija. Možda je to djelomično zbog brzog tempa života civilizacije i povezanog bezbrojnog protoka informacije, no kako povijest pokazuje, takav neodgovoran pristup dovodi do posljedica na globalnoj razini. Nedavno objavljeno izvješće Primordijalna alatra fizika opisuje upečatljiv primjer gdje je, zahvaljujući korištenju medija kao sredstva propagande i neaktivnosti javnosti, došlo do temeljnih zamjena. To se odnosi na kategoričku tvrdnju istinitosti Einsteinove teorije relativnosti i propagiranje ideje da eter ne postoji. Kao rezultat toga, razvoj fizike u ovom obećavajućem smjeru proučavanja svojstava etera usporen je za jedno stoljeće, a u znanosti su prioritetna područja ostala samo ona koja su davala voljnu prednost vladarima i prihode oligarcima. Danas ostaci nekadašnjih spoznaja o eteru egzistiraju u okvirima tumačenja tradicionalne znanosti ili na razini filozofskog promišljanja o primitivnim spoznajama prošlosti, a potom uz iskrivljavanje i nerazumijevanje biti, odnosno istiskivanje u restriktivni okvir stigme okultnih drevnih tumačenja. Iz izvještaja Primordijalna alatra fizika. Kao posljedica takvih destruktivnih aktivnosti u javnu je svijest uvedeno popularno mišljenje o energetskoj krizi, te je započela aktivna popularizacija potrošačkog formata razmišljanja. Stoga, kako bi se slične situacije izbjegle u budućnosti, jedna od zadaća društva trebala bi biti primat duhovnih i moralnih vrijednosti, tako i u medijima, kao i popularizacija procesa spoznaje. Uostalom, čovjekom koji vidi holističku sliku svijeta iz pozicije promatrača iz duhovne prirode i upoznat je s osnovama znanosti alatra, ne može se manipulirati. Danas svaki razuman čovjek koji je pročitao izvještaj Primordijalna alatra fizika, bez obzira na stupanj obrazovanja, može shvatiti iluzornost stereotipa i dogmi koje su mu nametnute. Da biste to učinili, samo se ne trebate ograničiti na vijesti koje prezentira jedan ili drugi medij, već samostalno shvatiti istinu i širiti je. To je u biti korištenje novinarstva kao alata za stvaranje. Mogućnosti i perspektive koje otvara Primordijalna alatra fizika oslobađaju čovjeka materijalne ovisnosti, odnosno pridonose ukidanju svakog potrošačkog sustava. Iz izvještaja Primordijalna alatra fizika. Ona otkriva mogućnosti rješavanja pitanja opskrbe životno važnim resursima, vode, hrane, odjeće, topline itd. svakog čovjeka, bez obzira na klimatske i druge vanjske uvjete. I sada je više nego ikada važno o tome govoriti u svim postojećim medijima, preusmjeravajući ih tako da služe interesima duhovnog oblikovanja društva. Je li sloboda govora pravo ili odgovornost, profesionalnost novinara? U istinskoj znanosti, kao i u svakoj profesiji, nema i ne može biti autoriteta, jer je djelatnost istinskog čovjeka, profesionalca u bilo kojem području, proces spoznaja istine, a ne sredstvo za postizanje vlasti. Dakle, slobodni mediji tvore istinski slobodne ljude, odnosno ljude s dominacijom duhovnih vrijednosti. Ako čovjek ima unutarnju želju da istinito informira javnost, onda to ništa ne može spriječiti. Profesionalni novinari i spikeri, bez obzira na sponzore, mogu prenositi vijesti u potpuno drugačijem svojstvu. Naprimjer, nemojte se bojati isključiti emocionalne komponente u procesu izgovaranja teksta,
prebaciti naglasak na druge riječi i negdje izostaviti negativne informacije. Takvi, na izgled, beznačajni postupci mogu radikalno promijeniti percepciju gledatelja. Oni također donose neprocjenjivu korist samom novinaru i njegovom duhovnom razvoju. Čovjek počinje svjesno kontrolirati protok prezentiranih informacija. Često se u novinarstvu susrećemo i s nerazumijevanjem ili pogrešnim tumačenjem pojma sloboda govora. Shvaćanje slobode govora prvenstveno ovisi o stupnju unutarnjeg razvoja čovjeka, njegovoj duhovnosti. Uostalom, sloboda govora nije pravo na permisivnost. Sloboda govora je odgovornost da se javnosti pruže pouzdane informacije potvrđene iz raznih izvora. Informacija lišena špekulacija ili naručenih vijesti korisnih određenim krugovima ljudi, jer profesija pravog novinara podrazumijeva kristalnu iskrenost, a prije svega prema sebi, svojoj savjesti. Istovremeno, novinar prati što zahtjeva priroda vijesti, uviđa razmjere posljedica iznesenih informacija i nudi kreativne načine rješavanja pojedine situacije. Ovakav interni urednik s pozicije duhovnog promatrača može se reći da određuje stvarnu profesionalnost novinara. Tko je novinar kreativnog društva? Informacije su sastavni dio života ne samo svakog čovjeka, već i cjelokupnog materijalnog svijeta. Sve se sastoji od informacije. Zato su znale prethodne civilizacije, a o tome sve više govori i suvremena znanost. Temeljem elementarnih osnovnih načela, svatko je od nas svojevrsni nositelj i provodnik informacija, odnosno novinar. Svaki dan komuniciramo s mnogo ljudi, dijelimo vijesti koje nas zanimaju i analiziramo različite situacije. Proces takve komunikacije je toliko prirodan da ne uzrokuje nikakve poteškoće, stoga je svaka jedinica ovog društva novinar kreativnog društva, odnosno osviješten, znatiželjan čovjek koji samostalno analizira vjerodostojnost informacija iznesenih u medijima i širi vijesti koje privlače duhovnu komponentu ljudi. Zanimljivo je da popularna rečenica "ako se ti promijeniš, promijenit će se cijeli svijet" nije metafora, već temeljni zakon. Ovo postaje jasno kada znate princip fraktalnosti svemira i informacije predstavljene u izvješću Primordijalna alatra fizika. Naprimjer, poznato je da je svaki fraktal podijeljen na beskonačno male dijelove, ali u isto vrijeme odražava svojstva cjeline. Kada se obrazac jednog fraktala promijeni u skladu s njim, mijenja se i cjelokupna struktura cijelog uzorka. Ovaj fizički princip ilustrira da čovjek treba nastojati promijeniti ne vanjske uvjete i cijeli svijet, već jednostavno početi od sebe, naučiti biti čovjek koji djeluje, svakodnevno prevladavati svoje strahove, stereotipne stavove, unijeti kroz sebe više dobrog i svjetlog u ovaj svijet. Nedostaju prave informacije o suštini aktualnih pojava u svjetskoj zajednici. U tom smislu internetske tehnologije i žanr novinarstva jednostavan su, ali učinkovit način širenja znanja među širokim slojevima javnosti. No da bi se iskoristio potencijal ovog smjera, potrebno je aktivno sudjelovanje svakog čovjeka koji je došao u dodir sa zrncima izvornog znanja. Ljude karakterizira oponašanje i asocijativno mišljenje, ali važnije je i sam postati čovjek, a ne gubiti dragocjeno vrijeme tražeći nekoga ko teži istoj stvari. Čovjek kao osobnost može donijeti mnogo veću korist sebi i društvu kada sam postane primjer drugima. Iz knjige Alatra. Stoga, dragi čitatelju, tko, ako ne ti? Autorica članka Arina Kalinina.